Dobar dan, naravno. Znate da smo to kao i obično najavljivali kad smo bili prilično sigurni da se neka mjera može provesti. Tako smo i prije tjedan dana najavili da ćemo ići u ovom smjeru i u razgovorima sa epidemiolozima i Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo donesena je odluka, odnosno preporuka da se više djeca u vrtićima ne šalju u samoizolaciju ukoliko je neko od djece u vrtiću oboljelo od COVID-a, što je naravno sada omogućeno sa padom brojeva i u prvom redu onih hospitaliziranih u bolnicama. Mislimo da je to u redu, da je to veliko olakšanje ne samo za funkcioniranje vrtića, nego svakako i za roditelje koji su morali, to su ipak mala djeca, i to sve skupa kreće onda u vrtićima od ponedjeljka, a ovi koji su sad još u izolaciji mogu još odraditi ovaj petak, pa sljedeći tjedan kreću najnormalnije u vrtiće i, kao što sam rekao, mjera je ukinuta u tom segmentu. Kad govorimo o testiranju, odnosno samotestiranju učenika po školama, i to ide u skladu s onim kako smo radili plan, ona mjera je pokazala učinak u onom početnoj varijanti. Sjećate se da smo imali 2000 asimptomatskih slučajeva, izlučenih van i tako dalje. Danas smo sada u poziciji da možemo ukinuti tu mjeru na način da se više ne provodi ponedjeljkom, nego će se provoditi jedino u onim razredima ako se u takvom razredu pojavi neki bolji učenik. U tom slučaju bi se onda ostali učenici samo testirali, iako su tako dugo dok su negativni su naravno u razredima. I u učionicama, ja mislim da je to u skladu sa dobrobiti djece apsolutno i mislim da možemo tu mjeru definitivno primijeniti da se obrazovni sustav u osnovnim i srednjim školama dovede do kraja ove školske godine kako je i planirano bez preventivnih bolesti.